Na mjestu gdje su nekada stajali infopanoi na Trgu slobode, u buduće će stajati spomenik prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu. Natječaj za idejno rješenje spomenika poznato je raspisan je, a sredinom kolovoza ističe rok za prijave. Radovi na rekonstrukciji Trga slobode teku prema planu. Naši večerašnji sugovornici govore o tijeku radova na trgu, no prvo evo nekoliko riječi o samom spomeniku predsjedniku Tuđmanu. Natječaj je raspisan, vidjeli ste već i u medijima, sredinu idućeg mjeseca ističe rok u kome se mogu dostaviti idejna rješenja, ima već i lijep broj takvih rješenja. To ide svojom dinamikom, vidite ovdje mjesto gdje će biti budući spomenik. Prije 10-15 dana je u Osijeku bio i gospodin Igor Zidić, predsjednik Matice Hrvatske, koji je jedan od vodećih članova upravo komisije koja će o tome odlučivati. Dakle, ti radovi idu svojom dinamikom, a spomenik će biti dakle postavljen isto tako u onim rokovima koji su predviđeni natječajem. Tu na mjestu gdje su prije bili infopanoi, koliko smo čuli, uređivat će se samo okoliš oko spomenika. Tako je, uređivat će se okoliš oko spomenika, bit će to doista vrlo lijepo. Ovdje meni sa lijeve strane predviđena je živica, dakle praktično zelena ograda koja će prema Franjevačkom, odnosno Kapucinskom samostanu tvoriti jednu lijepu vizuru. Isto tako što se tiče pročelja Kapucinskog samostana, mislim da su upravo u tijeku i konačno definiranje uređenja toga pročelja. Tako da će cijeli ovaj mini trg u okviru budućega trga biti doista vrlo lijep. O samom spomeniku, koliko se zna, će li se raditi bista, kompletna figura ili nešto treće? To prepustimo onima, dakle struci, onima kojima je dragi Bog dao dar da o tome odlučuju. Ne nama koji smo ipak laici. Ono što je bitno, sve teče prema planu, čestamo izvođačima, drže se zadanih rokova, tempa. Isto tako, Osječki vodovod je odradio svoj dio priče kad govorimo o infrastrukturi vodovoda i kanalizacije. No isto tako, evo, HEP Toplinarstvo će idući tjedan završiti svoj dio posla sa toplovodom i kao što je vidljivo, cijeli dio trga je dobro napadnut. Evo, prve dvije faze će vrlo brzo biti gotove. Znači, s 1.9. očekujemo dobar dio trga već da zablista punim sjajem, no ono što je bitno, do dana grada, to jest 12. mjesecu, očekujemo da evo, cijeli trg bude gotov. Površina je 9.500 kvadrata, vrijednost radova sve skupa sa projektiranjem sa svim je oko 24 miliona kuna. Prema tome očekujemo u zadanim rokovima, terminima, sa financijskim iznosima koji su poznati i ugovoreni, da se ispoštivaju sve radnje i da imamo jedan prekrasan trg kako za našu djecu, isto tako i za prolaznika, ali i za sve one koji dolaze u grad. U ovom trenutku još imamo nekoliko stvari za razriješiti. To je prije svega dio fasade Hypo banke. Očekujem odgovor ovih dana. Sa Kapucinima također očekujem da potpišemo ugovor i da pomognemo i spomeničke rente za uređivanje njihove fasade. Također novi vlasnici supermarketa očekujem uskoro da isprojektiraju i da krenu u radove uređenja i supermarketa. Ali evo, pozivam i one koji to možda nisu da urede svoje fasade i da nam Trg slobode zablista punim sjajem. Spomenuli ste neki natječaj za spomenik, kad to ide, o čemu se... Pa to je u tijeku, to vam je poznato da je u tijeku za idejno rješenje, nakon toga ide izvođenje radova, prema tome očekujemo sve da ove godine bude gotovo. Gradonačelniče, hoće li se trg postupno otvarati za pješake? Mi imamo jednu dozvolu, kao što vidite komunikacija omogućena cijelo vrijeme, da se može doći do svih dijelova trga, no isto tako bojimo se da ne bi došlo do oštećivanja opreme i vjerojatno kako je sukladno i dokumentaciji, to znači da ćemo trg otvoriti u cijelosti odjedanput, no isto tako svi koridori će biti i mogućnosti da se dođe do bilo koji dio trga kao i do sada. Ali evo, pružamo mogućnost svaki dan da bude sve više prostora. Jel, imali smo dosta problema sa vandalizmom i sigurno želimo zaštititi opremu da ne bi do upravne dozvole morali mi oštećenja plaćati. Prema tome, ićemo sve jedan put otvariti. Radovi idu dobrom dinamikom uz manje više izmjene, što je normalno u ovoj fazi posla. Zbog toga što je normalno stvari se usklađenje infrastrukturnih objekata sa popločenjem cijelog objekta. Kao što vidite, rade se nadzemni objekti koji će dati posebnu vizuru i što se nas tiče, zaista ne vidimo nikakve elemente da bi uopće rok bio ugrađen. Znači, potvrđujemo da će dinamika biti potpuno poštivana po ugovoru. Poruka Osjećanima?
Pa evo malo strpljenja, jer jako je teško, to je ipak gradilište, kao što vidite, iza ovih faze radova dolaze montaža opreme i normalno je da u tom dijelu vrlo je teško zaštititi ovakvu poziciju gradilišta dok se ne montira oprema, dok to nije sve potpuno usklađeno i napravljeno. Oprema stiže, kako smo čuli, idući mjesec. Da, idući mjesec stiže, pa ona stiže sukcesivno, jel? Kako idu pojedine faze, tako će stizati oprema. Ima puno detalja koje se moraju izmontirati, riješiti. Nije jednostavno, jel? Ali evo, kažem, sve ide sukladno dinamici iz ugovora. Ovdje ima dosta radova koji su rađeni pod zemljom. Nije sad da se na to nešto izvlačimo, ali činjenica je da su i vododosjek, i HEP, i toplana morali napraviti jedne obuhvatne radove na održavanju, na zamjeni dotrajalih podzemnih instalacija i to je dosta zakočilo. Očekivali smo prema našim dinamičkim planovima da budemo još bolji, kako da kažem, da napravimo još više posla, ali sam uvjeren da će ovaj period koji je pred nama, pogotovo 8. i 9. mjesec, biti maksimalno iskorišteni i da ćemo to jedno uvjetno rečeno propušteno vrijeme bez problema nadoknaditi. Jer dolazi sad u 8. mjesecu, nam dolazi masa opreme koju čekamo, bez koje ne možemo nastaviti dalje. Ne možemo zatvarati paviljon 1, paviljon 2, dok nam ne dođu sanitarni uređaj, ovi sanitarne kabine, dok nam ne dođe još jedna posebna oprema. Kad to dođe, onda će se vrlo brzo, dakle 8. i 9. mjesec, vjerujem da ćemo, uvjeren sam, da ćemo itekako toga puno napraviti i da će onda biti slika sasma drugačija, da se ljudi neće toliko sekirati, jer ja vidim da građani isto dišu sa ovim, pomalo im je to sve otegnuto, ali mora razumjeti da je ovo gradilište vrlo veliko, da je Trg Slobode inače vrlo funkcionalan, kako da kažem, vrlo prometno frekventan i ne možete imati gradilište, a da ljudi i građani šeću okolo. To je pitanje sigurnosti, tako da, kažem, neka se još malo strpe, bit će sve u redu.